U Banjoj Luci su održani 6. Jukićevi dani. Ostavština i rad znamenitog Banjolučanina Ivana Frane Jukića aktualni su i danas. To ne čudi, budući da se taj Franjevac borio za promicanje obrazovanja, kulture i umjetnosti, te unapređenje ljudskih prava. Svećenik, književnik, sakupljač narodnih umotvorina, ali i veliki buntovnik, bio je ispred svoga vremena. Uglavnom neshvaćen od svojih suvremenika. Predavanjem o liku i dijelu Ilirca iz Gole Mahale počela je trodnevna manifestacija koja nosi ime po ovome velikom prosvjetitelju Ivanu Frani Jukiću. On je živio u doba kada je Bosna bila pod turskom vlašću, kada je cijela Bosna pa i Banja Luka bila jedna učmala sredina koju je valjalo prosvjećivati. I upravo tu jeste njegova zasluga, njegova misija, njegova želja da prosvjeti ovaj ubogi narod, da ga priključi europskim narodima, da mu da nauku, kulturu, školu, prosvjetu, da mu da vjeru u bolji život. Kao mladić htio je potaknuti ustanak protiv osmanske vlasti, od čega su ga odvratili stariji kolege. Povezao se s Omer Pašom Latasom, vjerujući da će on kao rođeni Slaven razumjeti njegove modernizacijske ideje. No zbog zahtjeva za gospodarskim, kulturnim, političkim i socijalnim reformama u Bosni sukobljava se s Latasom, koji ga je optužio za panslavizam i uhitio. U tom raskoraku između njih dvojice postradaće slabiji. A to je bio Ivan Fran Jukić, koji je završio svoj ovozemaljski život sa svega 39 godina, ali je bez imalo patetike ostavio stvarno dubok trag u našoj prošlosti, u našoj kulturi. Jukić se borio za građanske slobode, prosvjećivao narod. Upravo je on preteča moderne u Bosni i Hercegovini. I mislim da mu Banja Lučani ne posvećuju dovoljno pažnje, stoga mi kao podružnica, evo niz godina od kad smo se obnovili u Banja Luci, nastojimo čuvati uspomenu na ovog našeg velikana. U sklopu Jukićevih dana održana su predavanja te radionica o heraldici srednjovjekovne Bosne. Srednjoškolci su izrađivali grbove i ambleme poznatih vladara i plemića koji su živjeli na ovim prostorima. Naučit će kako su nastali grbovi, šta su značili, kako su formirali, koja je bila njihova prvobitna namjena i kako su utjecali na društvo kroz novac, kroz razne vizualne komunikacije i neki, dakle možemo reći prvi branding srednjovjekovnih vladara. Jukićevi dani završili su predstavljanjem knjige Banjolučka stoljeća monsinjora Ante Orlovca. Knjiga se bavi višestoljetnom prisutnošću i vrijednom ostavštinom katoličke crkve i Hrvata na ovome području. Župa postoji već preko 5 stoljeća, pa je razumljivo da je tako veliko područje zahtijevalo dugo istraživanje. 20 godina prikupljam građu za ovu knjigu, a ono finalno dorađivanje trajalo je zadnjih 5 godina. Valja također kazati da takva jedna župa rodi i obilje duhovnih osoba koje su ostavile duboki trag. Evo Banjolučka župa dala je i jednog blaženika, blaženog Ivana Merca. Pisalo se puno o Banja Luci i pisat će se, ali je možda falilo taj jedan segment, a to je prisutnost katolika na ovim prostorima, gdje smo sada doprinijeli svim drugim istraživačima, evo kroz ovu monografiju koja ne malo, ona već je preko 700 stranica. Dakle, kogod bude aktivno želio istraživati Banja Luku, sigurno će posegnuti ne samo za dokumentima koje ona se služi, ova monografija, nego i samom monografijom. Umirovljeni svećenik, znanstvenik i erudit monsinjor Orlovac napisao je više od 30 knjiga i ova monografija posvećena Banjolučkoj župi predstavlja krunu njegova stvaralačkog i istraživačkog rada.